Lijep pozdrav, poštovani učenici 7. razreda. Današnja video lekcija su fizikalne promjene tvari, a moje ime je Mihajla Vrbnjak-Grđan. Za današnju video lekciju pripremite bilježnicu i olovku, udžbenik, računalo, pribor i kemikalije za pokus i periodni sustav elemenata. Zaustavit ćete video kada ćete bilježiti bitne informacije i raditi pokuse i određene druge planirane aktivnosti. Nakon toga ćete pokrenuti ponovo ovaj video sadržaj. Važno je da kroz video sadržaj, kroz video lekciju, pratite i ove već nam dobro poznate ikone. Danas ćemo naučiti koje su to fizikalne promjene tvari. Izvest ćemo nekoliko pokusa kod kuće. Za prvi pokus potrebno je pripremiti olovku i šiljilo. Kada pripremite potreban pribor, napravite pokus. U ovom slučaju šiljite olovku. Načinite skicu. Zabilježite opažanja. Što se događa s olovkom? Mijenja li se vrsta tvari? Zaključite. Kada radite pokus i pišete bilješke ovog pokusa, potrebno je zaustaviti video da sve stignete napraviti. Kada sve zapišete, pospremite sav pribor i kemikalije, ponovo pokrenite video i nastavljamo sa drugim pokusom. Za ovaj drugi pokus potrebno je pripremiti pola žličice kupovnog šećera i dakle jednu žličicu. Zaustavite video i načinite pokus. Pritisnite žličicom kristaliće šećera. Nije bitno je li šećer bijeli ili smeđi. Načinite skicu. Što opažate? Je li nastala nova tvar? Nakon što odradite sve aktivnosti, ponovo pokrenite video lekciju. Slijedi treći pokus. Za ovaj pokus potrebno je pripremiti lukovicu luka i nož. Ukoliko ne možete sami, zamolite odraslu osobu da vam pomogne narezati luk. Što opažate? Je li nastala nova tvar rezanjem luka? I ovaj pokus je potrebno skicirati, zapisati opažanja i zaključak. Slijedi i četvrti pokus. Za ovaj pokus priredite čašu, vodu i neku obojenu tekućinu. To može biti prehrambena boja, a može biti i tinta, sok od cikle ili višnje. Natočite vodu u čašu. Dodajte kap boje. Što opažate? Nacrtajte skicu pokusa, zabilježite opažanje i napišite zaključak. U zaključku je potrebno i napisati što je difuzija. Ponovo pokrenite video kako bi mogli nastaviti pratiti ovu video lekciju. Što se događa sa promjenom agregacijskih stanja vode? Ako u čašu stavimo led, čvrsto agregacijsko stanje vode, što će se dogoditi nakon određenog vremena ili možda ako zagrijavamo taj led u čaši? Led će postepeno preći u tekuće agregacijsko stanje, a daljim zagrijavanjem u plinovito agregacijsko stanje, vodenu paru. Dakle, u ovom pokusu koji ne trebate napraviti kod kuće, mijenjamo agregacijska stanja tvari.
Znači, led se zagrijavanjem tali, prelazi u tekuću vodu, a zagrijavanjem vode do ključanja nastaje vodena para. Njezinom se kondenzacijom ponovo dobiva voda. Idemo sada razmisliti o svim ovim pokusima koje smo radili. Je li nastala nova tvar šiljenjem olovke? A stavljanjem boje u vodu ili možda rezanjem luka? Jesu li nastale nove tvari? Ne, nisu nastale nove tvari. Mijenjala su se neka svojstva tvari. Primjerice, promjenom agregacijskih stanja vode mijenjali smo dakle vodu, odnosno stanje vode, pa je voda prelazila iz čvrstog u tekuće i u plinovito agregacijsko stanje vode. Šiljenjem olovke mijenjali smo duljinu te olovke i onaj drveni dio olovke smo usitnili. Napravili smo piljevinu. Dakle, od jedne krute tvari dobili smo sipku tvar. Ali jedno i drugo je u čvrstom agregacijskom stanju. I jedno i drugo je drvo. Rezanjem luka. Dobili smo narezani luk. Dakle, nije nastala nova tvar. A kada smo primjerice boju kapnuli u vodu, ta boja koju smo mi koristili raširila se u česticama vode. Dakle, kada se čestice jedne tvari šire u nekoj drugoj tvari, taj proces nazivamo difuzijom. I tu nije nastala nova tvar. Nismo novu tvar dobili niti usitnjavanjem bijelog ili smeđeg kristalnog šećera. Dobili smo usitnjeni šećer. Odnosno, vrstu promjene pri kojoj se vrsta tvari ne mijenja zovemo fizikalnom promjenom. Pri fizikalnim promjenama tvari mijenjaju se samo fizikalna svojstva tvari. Primjerice, agregacijsko stanje tvari. Ili oblik. Ili duljina. To smo dakle promijenili kod ili površina, recimo, tvari, kao što smo, recimo, to napravili kod šećera. Dakle, fizikalna svojstva tvari se mijenjaju. Ne nastaje nova tvar. Idemo sada provjeriti, znamo li, koje su fizikalne promjene tvari. Slijedi zadatak. Dakle, koje promjene tvari pripadaju fizikalnim promjenama? Je li to otapanje šećera u vodi ili truljenje lišća, rezanje kruha, taljenje željeza, gorenje papira ili možda difuzija čestica parfema u zraku? Razmislite, fizikalnim promjenama ne nastaje nova tvar, ne mijenja se vrsta tvari, samo fizikalna svojstva tvari. Sada kada ste odgovorili na ova pitanja, potrebno je provjeriti imamo li točna rješenja. Pa je tako, otapanje šećera u vodi, rezanje kruha, taljenje željeza i difuzija čestica parfema u zraku, fizikalna promjena. Dakle, ove promjene pripadaju fizikalnim promjenama tvari. Eto, poštovani učenici, nadam se da ste naučili koje su to fizikalne promjene tvari. Do sljedećeg našeg susreta, doviđenja!